Ovo je Federacija danas. Dobar dan u emisiji Gledajte. Od danas u Federaciji skuplja struja za korisnike Elektroprivrede BiH, za kućanstva 10,4%, a za ostale potrošače 8,1%. Vlada Federacije nastavlja subvencionirati cijenu struje za one sa najnižim primanjima, umirovljenike s minimalnom mirovinom i korisnike stalne novčane pomoći. Ulaganje u obnovljive izvore energije je jedno od ključnih u budućnosti, pozitivna iskustva iz Živinica. Požari i dalje aktivni u Hercegovini. Cijena električne energije u Federaciji Bosne i Hercegovine za kućanstva od danas je viša za 10,4%, a za ostale potrošače 8,1%. Struja će poskupjeti samo za korisnike Elektroprivrede Bosne i Hercegovine. Na prošlomjesečnoj konferenciji za medije, podsjetimo, iz ovog poduzeća je istaknuto da je 2023. godinu Elektroprivreda završila u gubitku od 331 milijun maraka. S druge strane, federalna vlada će nastaviti subvencionirati cijenu struje za kategorije sa najnižim primanjima, umirovljenike sa minimalnom mirovinom i korisnike stalne novčane pomoći. Profesor na Ekonomskom fakultetu u Sarajevu Željko Šajin smatra da se povećanjem cijene struje neće riješiti problemi Elektroprivrede Bosne i Hercegovine. Građani upozoravaju na lančana poskupljenja. Poskupljenje struje je faktički rezultanta svih zbivanja koje jesu u Bosni i Hercegovini, ali i van Bosne i Hercegovine. Ona je neminovnost u ovom trenutku, ali to neće spasiti poslovanje Elektroprivrede, nego će nanijeti velike probleme svim korisnicima faktički proizvoda koje daje Elektroprivreda BiH. U svemu je tako, malo pomalo dok dođe do grla, a došla je već. Neće ostati za hljeb, ništa. Ne znam samo kako ćemo to preživjeti kao penzioneri. Štoško se mora nešto. Vlada Federacije donijela je odluku kojom se smanjuje prodajna cijena prirodnog plina za treći kvartal ove godine za 3,69%, počevši od 1. srpnja. U priopćenju se navodi da je na smanjenje cijene plina utjecalo smanjenje cijene na svjetskom tržištu, kao i da je smanjenje cijena za treći kvartal uvjetovano dešavanjima na svjetskom tržištu plina i nafte. Zelena tranzicija jedna je od zadaća naše zemlje u procesu europskih integracija, a ulaganje i prelazak na obnovljive izvore energije jedan je od ključnih koraka na tom putu. Koliko naša zemlja radi na tom polju i koji su potencijali, istraživala je naša tuzlanska ekipa. U studiju je Azra Bećirović. Azra, dobar dan. Reci nam, ima li u tuzlanskom kantonu pozitivnih primjera ove prakse? Dobar dan, Kristina, i tebi naravno da ima. Bosna i Hercegovina tekako ima potencijal kada je riječ o ulaganjima u zelenu energiju, jedan takav dolazi nam iz Živinica. Uspješni Bosanci i Hercegovci širom svijeta i Europe nerijetko se odlučuju da svoje znanje i ono što su stekli u zemljama Europe ulažu u svoju domovinu. Detalje gledamo u prilogu. Anel Hadžić, Bosanac sa adresom u Švicarskoj, više od 10 godina bavi se izgradnjom solarnih elektrana, pa je odlučio svoje znanje prenijeti i u Bosnu i Hercegovinu. U Živinicama je otvorio firmu koja se bavi izgradnjom fotonaponskih elektrana, te na ovaj način želi doprinijeti našoj državi na njenom putu zelene tranzicije, kao i jačati privredu Tuzlanskog kantona. Za početak upošljavamo negdje oko 10 inženjera, ili do 10 inženjera, jeli? To je neka, da kažem, onaj početak, ali naravno da u narednom periodu se nadamo da ćemo zaposliti do 25 inženjera i naravno struke, znači montaže ljudi koji će montirati solarne elektrane. Živinice postaju privredni centar Tuzlanskog kantona. Ovaj grad, zbog olakšica koje nudi privrednicima prilikom otvaranja firmi, jedan je od lidera kada je u pitanju registracija novih poslovnih subjekata. Mi u Živinicama trenutno imamo sa sjedištem u Živinicama 468 firmi, 24 više nego prošle godine, što znači da imamo konstantnost u povećavanju. Sredina smo koja se možemo pohvaliti da u roku od 24 sata možemo registrovati obrt u našem gradu. Privreda, evo, samo Tuzlanskog kantona puni budžet negdje blizu 80% samog budžeta, tako da smatram da su oni jedini, ne samo jedan, nego oni su jedini zamajac razvitka Tuzlanskog kantona.
U vremenu energetske tranzicije Bosna i Hercegovina trebala bi iskoristiti potencijal koji ima kako u tehničkom smislu, tako i u ljudskim resursima. Obrazovanjem za zanimanja koja su usko vezana za solarnu energiju, naša država počeće sigurnim koracima ići ka zelenoj energiji, poručuju ekolozi. Od ove godine, znači 2024-2025. kreće obrazovanje trogodišnjeg smjera osoba koje će nakon završetka škole moći i da montiraju na krovove, ali i da to instaliraju, to jest da povežu elektroniku u sistemnu mrežu. Ulaganje u privredu, naročito ako je riječ o ulaganjima u zelenu energiju, jedan je od sigurnih pravaca kretanja koji našu državu neminovno vodi ka svemu onome što od nas zahtjeva Evropska unija. Živinice svojim pozitivnim iskustvima u oblasti poduzetništva trebale bi biti primjer i drugim lokalnim zajednicama, na koji način kvalitetna ekonomija i rast izvoza stvara, kako Živinice često nazivaju, grad milionera. Kristina, još jedna lijepa vijest iz Tuzlanskog kantona. Naime, u okviru projekta jačanje povjerenja i koheziju zajednicama u Bosni i Hercegovini, u koji su uključene 24 lokalne zajednice, među kojima su Čelić, Lopare, Teočak, Sapna i Ugljevik, otvoren je prvi vatrogasni dom u Čeliću. Projekat su osim ove općine finansirala i Vlada Federacije Bosne i Hercegovine, ali i Evropska unija. Projekat je vrijedan oko 700.000 maraka. Otvaranje vatrogasnog doma i jačanje međuentitetske saradnje bitan su faktor za budućnost i razvoj infrastrukture u ovom području. Detalje gledamo u prilogu kolege Dine Durmića. Novoizgrađeni vatrogasni dom nalazi se na području mjesne zajednice Brnjik u općini Čelić, a stanovništvo ovog kraja na planini Majevici čekalo je njegovu izgradnju više od 30 godina. Ovaj projekt predstavlja jačanje međuentitetske saradnje i simbol je zajedničkih napora za bolje sutra, a čija implementacija će biti nastavljena. Mi ovo je preduslov nastavak suradnje u civilnoj zaštiti, gdje ćemo preko ovog sporazuma isto dobiti jedan određena financijska sredstva i opremu kako od Evropske unije, tako i od nadam se iskreno vlade, imamo obećanja vlade Turske. Prirodne katastrofe ne poznaju entitetske granice, stoga su načelnici Čelića, Lopara, Teočaka, Ugljevika i Sapne potpisali sporazum o saradnji u oblasti civilne zaštite. Da u budući fokus svih nas bude na što boljem opremanju i ljudi i dobara kad je u pitanju službe civilne zaštite i da na nekakav način u budući one maltene djeluju kao jedno tijelo. Osim prvog vatrogasnog doma, općina Čelić i područja naselja Majevičke regije su bogatiji i za vatrogasni kamion sa svom pratećom opremom, koji je na korištenje i za obuku vatrogasaca ustupila opština Lopare. Mi smo tu jedni uz druge. Prije par godina je bio jedan požar na zgradi šumarstva u Loparama, gdje su nam zaista i između ostalih pristigle i kolege iz Čelića da pomognu. Mi moramo ići u pravcu normalnosti, saradnje naših lokalnih zajednica. Iz Ureda Evropske unije su saopćili da je ovo uspješna priča i primjer dobrih odnosa stvorenih kroz koordinirane napore pet općina, dodajući da će podrška ovoj regiji biti nastavljena. Važnost projekta je prepoznala i Vlada Federacije Bosne i Hercegovine, koja je sa 190.000 maraka sufinansirala vanjsko uređenje vatrogasnog doma. Kristina, toliko za ovo javne istoste. Lijep pozdrav. Azra, hvala tebi i ostatku tuzlanske ekipe. Sa afirmativnim pričama iz Tuzlanskog kantona ovoga četvrtka za Federaciju danas javila se kolegica Azra Bećirović. Požar koji je jučer izbio kod Mostara i dalje je aktivan. Vatrogasci su angažirani na gašenju, ali im otežava jak vjetar koji pogoduje širenju požara. Pored Krivodola požar se proširio i prema naselju Jasenica, gdje su također raspoređeni vatrogasci. U naselju Krivodol došlo je i do prekida napajanja električnom energijom. Sve ekipe su na terenu, rade na sanaciji požara, a vatrogascima iz Mostara i Čitluka u pomoć su pristigle i kolege iz dobrovoljnih vatrogasnih društava Buna i Polog. Jedinstvena organizacija boraca Bosne i Hercegovine, Unija veterana, predala je Vladi Federacije popratni akt i peticiju za izmjene i dopune zakona o pravima branitelja i članova njihovih obitelji. Odluku o raspisivanju i pokretanju peticije za borački dodatak za sve bivše pripadnike Armije Republike Bosne i Hercegovine, MUP-a i HVO-a donio je Upravni odbor ove organizacije početkom godine. Tada su podsjetili da ova inicijativa datira još iz 2012. godine. Od tada do danas nije bilo sluha za njihove zahtjeve. Podsjećaju da pripadnici braniteljske populacije u RS-u već dulje vrijeme primaju naknade na ime boračkog dodatka.
Novca u proračunu ne manjka, tako da je poručuje ovu odluku moguće realizirati. Mi koji smo mladi ušli u rat, borili se za ovu državu, stvorili ovakvu kakva je, mi je ne damo nikome, nećemo i dati ni mijenjati. Neki popravljaju unutra kako hoće, ali moramo uputiti i izvršne zakonodavne vlasti jednom da nakon 30 godina završimo sa što se tiče boračke populacije, što se tiče i pomoći borcima. Najbrojnija kategorija boračke organizacije su demobilisani borci koji su imaju male penzije, bolesni, izašli iz rata i bolesni, niko ih nije ni pitao ni kako su, jesu zdravi, nijesu. I ovom peticijom bi se im dala od borački dodatak od 2 marke KM koji mi tražimo, koji tu nije neka cifra. Nisu bili zadovoljni na terenu i naše članstvo jer smatrali su onaj predloženi iznos od 2 marke za svaki provedeni mjesec da je to ponižavajuće, da je to malo. Ali mislim sasvim ipak dovoljno jer većina je potpisala ovu peticiju i nadamo se u narednom periodu da će poslije godišnjih odmora ova naša inicijativa biti razmatrana u vladi i parlamentu. Glavni zahtjev je boračka naknada sve pripadnike oružanih snaga Republike Bosne i Hercegovine, znači Armije Republike Bosne i Hercegovine, Ministarstvo unutrašnjih poslova i Hrvatsko vijeće obrane. Kroz ovu akciju prikupljanja potpisa nailazili smo i na razne prepreke, sputavanja, ali evo, uglavnom, smatramo da je ovo uspješno privedeno kraju. Izaslanik u federalnom parlamentu Mirnes Bašić iz SDA podnio je ostavku na članstvo u zajedničkoj radnoj skupini povjerenstva za izbor članova upravnog odbora Radiotelevizije Federacije Bosne i Hercegovine. Bašić kaže kako nije suglasan s načinom rada. Ostavku je podnio prošlog mjeseca predsjedatelju Doma naroda parlamenta Federacije Tomislavu Martinoviću, tajniku Izmiru Hadžijavdiću i predsjedniku povjerenstva za izbor i imenovanje Doma naroda Milanu Ševi. Ostavku podnosim isključivo iz razloga mog profesionalnog uvjerenja da sve zadatke i poslove iz nadležnosti zajedničke radne skupine povjerenstva za izbor i imenovanje može samostalno izvršavati, a ne i ovdje koristiti utjecaj međunarodnih pravnih eksperata, naveo je Bašić. Dodao je da misli prije svega na eksperte OHR-a. Djelatnici u zdravstvu na području kantona 10 potpisivanjem kolektivnog ugovora s poslodavcem, kantonalnom vladom, konačno su regulirali prava i obveze iz radnog odnosa. Ugovore s 3 reprezentativna sindikata u ime vlade potpisala je ministrica rada, zdravstva, socijalne skrbi i prognanih Dijana Novković-Pećanac. Sindikati doktora medicine i stomatologije, medicinskih sestara i tehničara i pomoćnih radnika u djelatnosti zdravstva uglavnom su zadovoljni postignutim dogovorom. Svjesni ukupnog stanja u gospodarstvu i Županijskom zavodu za zdravstveno osiguranje nisu pristupali drastičnim metodama sindikalne borbe poput prosvjeda i obustave rada. Tako da smo ovaj put uspjeli riješiti taj problem bez većih stresova, pogotovo za pacijenta. Sad smo, kad se sve skupa zbroji, otprilike u sredini, znači negdje od 10 županija kantona, mi smo na 5. mjestu po visini plaće, odnosno materijalnih prava. Ja sad govorim o liječnicima, vjerojatno slično i sa ostalim zdravstvenim djelatnicima. Vjerujem da smo bili u situaciji da nam je kolektivni ugovor istekao i čekali smo skoro godinu dana potpisivanja novog. Razumijevanje smo imali od strane predstavnika vlade, popriličan dio naših nekakvih zahtjeva je usvojen. Odmakli smo se od tog dna federaciji primanjima, tu smo negdje sredina prema vrhu, tako da sve u svemu nije loše. Što se tiče ostalih stvari, u kolektivni ugovor zadržali smo, nismo izgubili stečena prava, što je se znalo događati prethodnih godina, tako da nam je to iznimno drago, evo da sad ćemo imati stvarno povećanje svi jednako, a ne da neki nešto izgube pa da bude nepravdi. A uspjeh je, kažu, i to što su kolektivnim ugovorom riješili ovu i 2 sljedeće godine, te se neće mučiti s pregovorima o povećanju plaća. Za ovu godinu, 2024. tekuću godinu, obezbijeli smo povećanje od 8,5%, za 2025. godinu povećanje od 6% i za 2026. 5% povećanja. Potpisnici ugovora nadaju se da će projiciranim povećanjem plaća i ostalih primanja, kao i poboljšanjem stanja i opremljenosti u sektoru zdravstva, ako ne zaustaviti, barem smanjiti odlazak liječnika i medicinskih sestara na rad u neku od europskih zemalja.
Vlada kantona Sarajevo je na prijedlog ministra unutarnjih poslova Admira Katice donijela odluku o davanju suglasnosti MUP-u kantona Sarajevo da MUP-u Bosansko-Podrinjskog kantona Goražde dodijeli na privremeno korištenje 4 motorna vozila. Bosansko-Podrinjski kanton Goražde nalazi se na tromeđi blizu državne granice s Republikom Srbijom i Republikom Crnom Gorom, te je posljednjih godina postao tranzitna ruta za migrante. Zbog deficita adekvatnih vozila, policijskim službenicima ovog kantona otežan je pristup ruralnim terenima prilikom obavljanja službenih radnji, a MUP kantona Sarajevo u mogućnosti je riješiti ovaj problem i privremeno im dodijeliti 4 vozila. Svake godine Međugorje privlači veliki broj posjetitelja iz cijelog svijeta, posebice u ljetnim mjesecima. Danas je službeno počeo 35. festival mladih, poznatiji kao Mladi fest, koji će trajati do 6. kolovoza. Na današnjoj konferenciji uoči svečanog otvorenja festivala predstavljen je detaljan program događaja koji uključuje različite aktivnosti, predavanja, duhovne vježbe i mise. Geslo ovogodišnjeg Mladi festa je Marija je uistinu izabrala bolji dio, koji naglašava važnost duhovnog života i predanost vjeri. Glavni cilj ovog Mladi festa, kako međugorski župnik ističe, je upravo okupljanje mladih iz cijelog svijeta na jednom mjestu. Poručuje da će najveći dio festivala biti usmjeren na molitve za mir u svijetu, u kojemu u posljednje vrijeme bijesne brojni ratovi. Mladi još pristižu, još se prijavljuju. Prošle godine smo imali preko 70 država koje su zastupljene na Mladi festu. Vjerujem da će i ove godine biti tako, iako su mnoge zemlje u nezavidnim položajima što se tiče nemira i ratova, mladi ipak pristižu iz tih zemalja. Mladi fest pruža mladima priliku za duhovnu obnovu, osobni rast, izgradnju zajednice s vršnjacima iz cijelog svijeta. Festival je poznat po svojoj toploj atmosferi te doprinosi jačanju vjerskih veza i stvaranju trajnih prijateljstava. Apostolski vizitator u Međugorju, monsignor Aldo Cavalli, papu Franju ističe kao posebnu osobu u vidu pogleda na Međugorje, kao jednog od najvećih marijanskih svetišta u Europi. Papa dobro zna važnost ovoga mjesta i ovoga susreta. Važnost ovom mjestu je dao na način da je na sebe preuzeo svu pastoralnu odgovornost ovoga mjesta, Međugorja. Osim vjerskog značaja za brojne katolike diljem svijeta, Mladi fest u Međugorju ima poseban značaj i u razvoju turizma. Ove godine se očekuje rekordna posjeta. Više od 50.000 ljudi iz više od 70 zemalja, a smještani kapaciteti u Međugorju su već odavno popunjeni. Već 15 godina u Derventi uz financijsku potporu gradske uprave organiziraju školu plivanja za mališane. U ovom razdoblju osnove plivanja svladalo je više od 2000 mladih Dervenčana, a mnogi od njih ovo koriste kako bi usavršili tehnike plivanja. Većina mališana na ovaj način uz nadzor i pomoć ovlaštenih instruktora savladava osnove plivanja, vještine koja će im bez sumnje u budućnosti biti od velike koristi. Zahvaljujući ovoj školi ja znam da plivam i osamostala sam se da kad idem, na primjer, na more ili tako, pa mogu samo da plivam. Uz one koji ovladavaju osnovama plivačkih pokreta, tu su i polaznici koji iz godine u godinu, nakon što su naučili plivati, usavršavaju pojedine tehnike i stilove plivanja. Pa veoma interesantno tokom ljetnog raspusta da uživamo i da naučimo nekakve nove stilove plivanja, jer će nam to kasnije biti veoma korisno i zanimljivo. Ponosim se sa ovom, trener su odlični. Ovo baš pomaže, prije nisam bio baš toliko dobar u plivanju, pa sad je sve bolje. U dva ciklusa sa preko 120 mališana radila su 3 licencirana trenera. Naš savjet roditeljima da ne žure sa upisivanjem djece, kad dijete izrazi želju da nauči da pliva, to je najbolji trenutak da ono dođe na plivanje i tad će da sarađuje sa trenerima. Grad je za ovogodišnju školu plivanja iz budžeta izdvojio 7500 maraka, odakle se sufinansiraju troškovi obuke. 40% prvo dijete, 50% drugo dijete, treće dijete 70% sufinansiramo roditelje, što mnogo olakšava roditeljima, znači višečlanim porodicama. Ove godine je bila jedna četvoročlana porodica sa 4 djece gdje je oslobođeno sa 80% plaćanja. Grad Derventa inače za sport svake godine iz budžeta izdvoji oko 500.000 maraka. Snažni toplinski valovi prouzročeni globalnim zagrijavanjem utječu na zdravstveno stanje stanovništva. Dani sve toplije, a sve više ljudi na ulicama unatoč preporukama stručnjaka.
U idućem razdoblju očekuju se ekstremno visoke temperature. Bosna i Hercegovina se nalazi u pojasu trećeg toplotnog vala. Prije te visoke temperature dnevnih maksimuma, noći će biti iznimno tople. Najavljeno je i narandžasto upozorenje. Za sutra je najavljeno narandžasto upozorenje za cijelu Bosnu i Hercegovinu. Maksimalne temperature zraka su donose i određene rizike. One će u Bosni dostizati vrijednosti i do 38 stepeni, na jugu naše zemlje i do 40 stepeni. Zbog takvih vremenskih neprilika izdato je narandžasto upozorenje kako bi se građani što prije i što bolje pripremili i prilagodili takvim vremenskim uslovima. Ono što predstavlja problem i domen hitne pomoći jeste zapravo ta stanja koja su prouzrokovana povišenom toplotom, odnosno to nastaje kao posljedica neadekvatne termoregulacije. Kako se to dešava? To su različita stanja kao što su toplotna iscrpljenost, toplotni grčevi, sunčanica koja je svima itekako poznata i toplotni udar kao najteži oblik toplotnog poremećaja termoregulacijonog centra. Nezvanično gotovo 100 građana dnevno zatraži intervenciju hitne pomoći. Sunčano, vruće i sparno vrijeme očekuje nas i narednih 10 dana. Građani uglavnom ne podnose vrućine. Teško podnosim, imam visok pritisak krvni. Izbjegavam, pravo da vam kažem. Najbitnije izbjegavati. Pozitivno, ja volim temperaturu, volim da je lijepo vrijeme. Teško, i to jedva se izdrži. Jedan se ja i srčani bolesnik, jedan i pluća, operica i sve. Vrlo teško. Na građane se apeluje da izbjegavaju boravak na suncu, aktivnosti koje dovode do pregrijavanja organizma te da unose dovoljno tečnosti. Najosjetljivije kategorije su bebe, djeca, trudnice, starije osobe i hronični bolesnici. Za njih preporuka da izbjegavaju izlazak u periodu od 11 do 18 sati. Pred krajem emisije pogledajmo i kakvo nas vrijeme očekuje idućih dana. Danas je preovladavalo sunčano vrijeme. Sutra u Bosni prije podne umjereno do pretežno oblačno, poslije podne sunčano uz umjerenu oblačnost. U Hercegovini pretežno sunčano, poslije podne i tokom noći u Bosni su mogući lokalni pljuskovi. Jutarnja temperatura od 18 do 27, najviša dnevna od 28 do 38 stepeni. U naredna tri dana promjenjivo vrijeme. U petak u Bosni prije podne umjereno do pretežno oblačno, a poslije podne sunčano uz umjerenu oblačnost. U Hercegovini pretežno sunčano. Poslije podne i tokom noći u Bosni su mogući lokalni pljuskovi. Temperatura između 18 i 38 stepeni. U subotu umjereno do pretežno oblačno. Lokalni pljuskovi sa grmljavinom se očekuju u jutarnjim satima i dio prije podneva. Temperatura između 16 i 35 stepeni. U nedjelju sunčano uz malu do umjerenu oblačnost, temperatura između 16 i 37 stepeni. Biometeorološka prognoza je relativno nepovoljna. U Federaciji danas toliko. Hvala vam na pažnji. Ponovno smo s vama sutra od 17 sati. Doviđenja. Thank you.